Bok! Moje ime je Carmen i dobrodošli u likovnu radionicu. Danas sam za vas pripremila jednu tropsku i veselu sliku. Sve što će vam biti potrebno je platno ili papir ili što već imate kod kuće. Može i drvo, kamen, bilo šta od toga. Traka kojom sam oblijepila rubove, neka stara krpa, olovka za skiciranje, razni kistovi, voda, te paleta i boje bijela, smeđa, žuta, crvena, zelena, plava i crna. Možemo krenuti. Prvi korak je skica. Uzimamo olovku i radimo dvije ravne linije. Prva je ova gornja koja odvaja nebo od mora, a zatim ova donja koja odvaja more od plaže. Sada ćemo ovdje gore skicirati i dva otočića. Možete napraviti bilo kakav oblik. A ovdje dolje na dnu skicirati ćemo cvijeće i razne listove. Pažljivo pratite moje korake, a pošto je ovo ubrzana snimka, slobodno si stavljajte pauzu. Biti će oko 5 cvjetića. A listovi mogu biti po vašoj želji. Možete ih napraviti i više nego što sam ja. Ispričavam se zbog buke u pozadini, ali danas je dosta prometno u ulici. Evo ga, još malo pa smo gotovi. A onda možemo krenuti sa našim sljedećim korakom. Drugi i meni najzanimljiviji korak je slikanje. Krenuti ćemo s prekrasnom plavom bojom i raditi nebo. Što se više bližimo moru, to ćemo više koristiti bijelu boju i izblendati ih dobro da izgleda što realnije. I ako ste zadovoljni, možemo krenuti dalje.
a to su naši oblaci. Njih ćemo raditi bijelom bojom i ja ću koristiti tanji i manji kist. Njih možete rasporediti gdje hoćete, ne mora to biti baš kao kod mene. Sve po vašoj želji. Ja ću vam samo otprilike pokazati kako se oni rade i kako ih kasnije kad se osuše možete popraviti. Evo, ja sam odlučila da ta mjesta budu ova. Ovaj ću napraviti malo niže i bit će malo duži. Ovo je zapravo jako zanimljiva ideja. Ne možete fulak kod oblaka. Sada ćemo raditi otoke i početi ćemo sa smeđom u kombinaciji s crnom. Prvo radimo liniju, a zatim popunjavamo onaj naš otok koji smo skicirali. Isto tako ćemo napraviti s ovim drugim i onda ćemo ih ostaviti da se osuše. Ne zaboravite da svaki put kad želite nešto popraviti, morate ostaviti da se prvo dobro osuši, jer ako krenete odmah nećete postići ništa. Samo ćete više razmuljati i uništiti. Dakle, akrilne boje se moraju prvo osušiti, pa onda tek popraviti. Evo. I sad možemo krenuti s morem. Izmiješati ćemo jednu tamniju nijansu plave boje. Znači, plavu ću kombinirati s crnom. Kao što vidite na snimci. Kad sam zadovoljna s bojom, liniju ću potegnuti do kraja. I taj tamni dio plave predstavlja daljinu i dubinu mora. Što se više bližimo plaži, to će biti svjetlije. Kao što smo radili i nebo. Znači, cijelo vrijeme je zapravo ta ista kombinacija. Znači, tamnije na svjetlije. I svakako, sad ću zelenu pomiješati s plavom da dobijem tirkiznu boju, tako da dobijemo da je to nekakav tropski kraj. Mene iskreno podsjeća na neko havajsko mjesto. Obožavam ovu tirkiznu boju. P
pred kraj, znači koristim bijelu da opet dobijemo dojam blizine, znači tu nam se valovi nižu i ovdje ispod ćemo plažicu. I nema veze ako pređete preko cvjetića, zato što se oni zapravo vide. Vi na snimci nećete to primijetiti, ali uživo ja vidim svaku crticu s olovkom napravljenu. Naravno, što budemo više koraka radili, to će se te linije micati. Polako krećemo s detaljima slike, vraćamo se na otočiće, potom ćemo se vratiti na oblake, pa ćemo napraviti i neke valove, zatim cvijeće. Sve će vam biti detaljno prikazano. Od boja do svega ostaloga, tako da vas ostavljam uz glazbu. Vidimo se na kraju videa.
Eto, dragi moji, ovako izgleda gotova slika. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i korisno, a mi se vidimo u sljedeći ponedjeljak. Bok!